Dobrodošli na Osvijet za arheologiju Filozofskog fakulteta u Puli. Ja sam Ivan, ovo je moja kolegica Ivona, zajedno studiramo povijest arheologiju. Kroz ovaj kratki video pokazat ćemo vam što se naš studij pruža. Studij arheologije u Puli objedinjuje teoriju i praksu istraživanja materijalne kulture daleke prošlosti. Nudi mnogo mogućnosti. Interdisciplinaran je, što znači da se prožima s prirodnim i tehničkim znanostima. Tako, na primjer, ako te zanimaju životinje, možeš učiti o arheozoologiji. Ako voliš raditi u laboratoriju i zanimaju te kako nastaju arheološka nalazišta, za tebe je geoarheologija. Ako te zanima informatika, uporaba računala u brojnim programima je neophodna u arheologiji. Svake godine obavlja se terenska praksa koja se može odraditi u brojnim partnerskim ustanovama poput muzeja, instituta i privatnih tvrtki. U praktičnom dijelu nastave obrađuju se arheološki nalazi u praktikumu. Praksa i dio studija može se odraditi i u inozemstvu zahvaljujući CEPUS i Erasmus Plus programima. Vjerujemo da ste uživali u ovom predstavljanju. I nadamo se da ćete nam se uskoro pridružiti.